se bilo kad iznova ulazi mrtvozvono, bit će to znak da grada više nema. No nećemo se dati, mi smo najtvrdoglaviji i najživiji dio grada. I dok je nas, bit će Dubrovnika. Zato bi gradskim ocima bilo pametno da upravo u geto ulažu, u obnovu kuća i života, kažu čeljad koja onamo još žive. Svim ostalim čelnicima poručujem kako je sada naš narod zapao u melankoliju i nemaju volje. Pozivam ih neka olabave uzde, smanje namete, ne šibaju, ne dvilaju narod, vratite nam se kao prijatelji, poteknite nam radost u srcima, pomozite, jer bez nas ne možete. Za taj smisao smo se i borili. Hvala. Gospođa Jadranka me je zamolila da izaberem nešto da ja pročitam iz ove dramaturške adaptacije. Međutim, to je poprilično kompliciran zadatak, nimalo lagan, ali evo, ako ništa, probat ću vas nagulozat kako bi to možda moglo da Bog da na sceni izgledat. Ako ništa, neka skica za mogući nastavak predstava. Koliko to mogu samo, ipak je ovdje riječ o puno više lica osim jednog. Niko i Zlatin stan je bio u prizemlju i prvom katu stare kuće, ali elegantan i prostran, uz kojeg se ulazilo s ulice. Imao je nekoliko kamara sa starinskim visokim stropovima, velikim prozorima, a ispod trokatnice nalazila se mala poljana i ulazne skale u susjedne kuće, po kojima bi se navečer ili subotom ujutro doduga sjedilo i razgovaralo s susjedima, a posebno ljeti. S druge strane bio je mali uzani tunel kroz kojeg se prolazilo na drugu stranu, onu prema moru, pun smeća, kartušine, boca i odbačenih igala. Osvane miren i tih topao dan. Lana pripremi majci kavu te pozove u staroču. Mama, mama, dođi, gotova je kafa. Jesi li ti čula o misterioznim ukazanjima na buži? Mama provjeri kroz prozor od kuhinje, a lice joj poprimi izraz zbunjenosti, dok je dugu plavu kosu savijala na podiljak. Pogleda na svoju 13-godišnju kćer sa žarkim smeđim romantičnim očima i nasmije se, znajući kako nešto želi od nje. Kakva ukazanja, zaprepošteno će. Govore kako je tete Duba ispričala tete Cvijeti, da se nešto čudno događa s njezinim mužem i kako ima upriviđenje na buži. Nemoj se s tim opterećivati, privuče je k sebi i zagrlji pokušavajući okrenuti temu. A gdje je Ivan? A još spava, odgovori Lana smijući se, ali nastavi. Jo, ne vjerujem u ta čudesa, sve su to obične gluposti, zar ne? Ali majka opet brzo prekine. Znaš, tete Srebrna i ja često smo se onamo igrale kod djeca. I danas, pjutosto, hodimo na stine, uvijek nam je tamo lijepo, opustimo se i uživamo u miru i vonju mora. Jasnije čujemo vlastite misli, ponešto zapišemo. To mi je neispunjena želja iz djetinjstva, mislim na to moja pisanja. Ona nešto crta i tamo se osjećamo nekako, a ne znam kako bih ti to rekla, osnaženo, lijepo. Ispunjava nas neka tanojivita energija ili glazba. Ma nemoguće to opisati. A što me gledaš tako? Sumničavo. Stvarno, sumničavo će Ivan koji je slušao sve iza vrata. A je li opasno da se dalje tamo kupamo? Ma ne, naravno da nema nikakve opasnosti dušo. Ali što se tamo uistinu dogodilo? Oli nisi sada rekla kako ste čule pjesmu? Da, krasna melodija odlike, možda iz susjedne kuće. Klarinet, a možda je to u nama izgradila tišina. Ma ko bi to znao? Nego, znate što, idemo večeras onamo zajedno sjediti, uživati, gledati tu ljepotu pulsiranja zvijezda u svemiru. Kako se sami možete uvjeriti da je tamo sigurno. I čače i ja i ti. Hoćete li? Ivan treba se pripati klimajući glavom, osjećajući uzbuđenost. Govore da se duh pojavljuje oko ponoći. Lana, za Boga, pa ti si odrasla i razumna djevojka. Nemoj ga strašiti. Pa sve su to samo budalaštine, senzacionalne priče za novine. I u što se sve ovaj priglupi narod da uvlači.
osobito ovaj iz Podsvete Marije, mahom neobrazovan i praznovjeran narod. Provjerujući ishodnika, razmišljeno će niko dobaziti. Ja tebe, Difati, ne razumijem, ženo. Zašto hoćeš da idemo onamo večeras? Pa ne može se prijeć buži, ludnica od gužbe i naroda.